tužaljke, prvo i drugo poglavlje. Kako osamljena sjedi prijestolnica, koja bijaše puna naroda, kako li je postala udovicom ona koja bijaše velika među narodima i kraljevna među pokrajinama? Kako li je postala podvrgnuta na mjestu, na ametu? Gorko ona plače noću i suze su joj na obrazima. Nema nikoga među svim svojim ljubavnicima da je tješi. Svi prijatelji je iznevjeriše i posadoše joj neprijateljima. Judeja je u sužanjstvo otišla zbog nevolje i zbog teškoga robovanja. Sada prebiva među poganima. Ne nalazeći počinka, svi njezini progonitelji pograbiše je u tjesnacima. Putovi sionski tuguju, jer niko ne dolazi na svetkovine. Sva vrata su joj pusta, njezini svećenici uzdišu, njezine djevice su ucvijene, a ona je u gorčini protivnici njezini sada su glavni. Njezini neprijatelji napreduju, jer ju je gospodin ucvilio zbog mnoštva njezinih prijestupa. Djeca su joj otišla u sužanjstvo pred neprijateljem. Otišla je od čeri Sionske sva njezina krasota. Njezini su knezovi postali poput jelena koji ne nalaze pašu i nemoćni su otišli pred progoniteljem. Jeruzalem se u danima svoje nevolje i svoje bijede spomenuo svega ugodnoga što je imao u davnini. Kada je njegov narod pao u ruku neprijatelja i nitko nije pružio pomoć, neprijatelji ga gledahu i izrugivahu se njegovim subotama. Jeruzalem je teško sagriješio, stoga je uklonjen preziru ga svi oni koji su ga poštovali, zato što su vidjeli njegovu golotinju. Jest, on uzdiše i natrag se okreće. Vlastita nečistoća mu je u skutima, nije se ni spominjao svoga svršetka, stoga se začuđujuće srozao, nije imao tješitelja, o gospodine, pogledaj moju nevolju, jer se uzvisio neprijatelj. Protivnik je raširio svoju ruku nad svim njegovim dragocjenostima, jer je on gledao kako u njegovo svetište ulaze pogani za koje si zapovjedio da ne smiju ući u tvoju zajednicu. Sav narod njegov uzdiše, kruha traže, svoje dragocjenosti dali su za hranu da rasterete dušu, pogledaj gospodine i razmotri jer sam prezira vrijedan postao. Zar svima vama koji prolazite to ništa ne znači? Pogledajte i vidite ima li boli kao što je moja bol, koja mi je nanesena, kojom me gospodin ucvilio u dan svoga žestokoga gnjeva. Odozgor je poslao oganju moje kosti i nadvladao ih, razapeo je mrežu mojim nogama, Natrag me okrenuo, učinio je da sam ucviljen i po sav dan klonuo. Njegovom rukom vezan je jaram mojih prijestupa. Isprepleteni su i do vrata mi sežu. Oborio je snagu moju gospodin me, predao u njihove ruke iz kojih se ne mogu podići. Gospodin je usred mene zgazio sve moje moćnike, sazvao je zbor protiv mene da satre moje mladiće gospodin je kao u tijesku zgazio djevicu kćer judinu. Zbog toga plačem, oko moje, oko moje vodu lije, jer je daleko od mene tješitelj koji bi mi dušu rasteretio, djeca su mi ucviljena zato što je neprijatelj nadvladao. Sion širi svoje ruke, a nema nikoga da ga utješi. Gospodin je u pogledu Jakova zapovjedio da ga okruže protivnici. Jeruzalem je među njima kao žena za mjesečnice. Gospodin je pravedan, jer ja sam se pobunio protiv njegove zapovjedi. Slušajte svi narodi i pogledajte moju bol. Moje djevice i moji mladići u sužanjstvo su otišli. Pozvah svoje ljubavnike, ali me oni prevariše. Moji svećenici i moje starješene predoše duh u gradu, dok su si tražili hranu da rasterete svoje duše. Gledaj, gospodine, jer sam u tjeskobi. Utroba mi je uznemirena, srce se u meni prevrče, jer sam se žestoko bunio. Vani mač otima doma kao da je smrt. Čuli su da uzdišem, no nema nikoga da me utješi. Svi su moji neprijatelji čuli za moju nevolju, Drago im je što si to učinio. Dovest ćeš dan koji si pozvao i oni će biti nalik meni. Neka sva njihova zloća dođe pred tebe i učini njima kao što si učinio meni za sve moje prijestupe, jer mnogo je mojih uzdaha i srce je moje klonulo. Drugo poglavlje Kako je gospodin u svojoj srđbi... Oblakom zastrok čer Sionsku. Iz neba na zemlju zbacio krasotu Izraelovu. I nije se spomenuo svog podnožja u dan svoje srđbe. Progutao je gospodin bez milovanja sve nastambe Jakovljeve. U svome je gnjevu oborio tvrđave kćeri Judine. Sa zemljom ih je sravnio. Okaljao je kraljevstvo i njegove knezove. u svojoj žestokoj srđbi odsjekao je sav rog Izraelov. Povukao je svoju desnicu pred neprijateljem i razgorio se protiv Jakova kao rasplamtjeli oganj koji proždire sve okolo. Napeo je luk svoj kao neprijatelj, stao je svojom desnicom kao protivnik i pobio sve što bijaše oku ugodno u prebivalištu kćeri Sionske. Svoj gnjev je kao oganj izlio. Gospodin je bio kao neprijatelj, progutao je Izraela, progutao je sve palače njegove, razorio je njegove tvrđave i umnožio kćeri judinoj žalost i tugovanje. Silovito je uklonio njegovo prebivalište, kao da je vrtno. Razorio je njegova mjesta zborovanja, gospodin je učinio da na Sionu budu zaboravljene svetkovine i subote i u jarosti svoje srđbe prezreo je kralja i svečenik. Gospodin je odbacio svoj žrtvenik, zgadilo mu se svetište njegovo, u ruku neprijateljevu predao je zidove njezinih palača, buku su dizali u domu gospodinovu kao u dan svetkovine. Gospodin je nakanio razvaliti zid kćeri Sionske, napeo je konopac, nije odvratio svoju ruku od razaranja, stoga je učinio da nariču bedem i zidine oni klonuše zajedno. Vrata su joj u zemlju utonula. On je razorio i razbio njezine zasune. Kralj njezini njezini knezovi su među poganima. Zakona više nema. Proroci njezini također ne nalaze viženje od gospodina. Starješine kćeri Sionske sjede na tlu i šute. Prašinu su pobacale po svojim glavama, opasale se u kostrijet djevice Jeruzalemske glave k zemlji obaraju oči su mi klonule od suza, utroba mi je se uzbunila, jetra moja po zemlji se prosula zbog propasti kćeri moga naroda, jer djeca i dojenčad skapavaju na ulicama grada. Govore svojim majkama gdje je žito i vino, kada kao ranjenici skapavaju po ulicama grada, dok im se duša izlijeva u njedra majčina. Što da ti uzmem za svjedočanstvo, što da tebi prispodobim kćeri Jeruzalemska, što da s tobom izjednačim da te utješim, djevičanska kćeri Sionska, jer tvoj slom velik je kao more, tko te može iscijeliti? Proroci tvoji vidjeli su ispraznosti i gluposti za tebe, nisu razotkrivali tvoju opačinu, da bi odvratili tvoje sužanjstvo, nego su u pogledu tebe vidjeli lažna bremena i uzroke protjerivanja. Svi koji putem prolaze plješću nad tobom rukama, sikću i vrte glavom, na kćer Jeruzalemsko govoreći, je li to grad koji su nazivali savršenstvom krasote, radošću sve zemlje? Svi tvoji neprijatelji otvorili su svoja usta protiv tebe, sikću i škrguću zubima, govore, progutali smo je, zaista je ovo dan koji smo iščekivali, dočeka smo, vidje smo to. Gospodin je učinio ono što je naumio, ispunio je svoju riječ koju je zapovjedio u davnini, oborio je i nije se smilovao, dao je da se tvoji neprijatelji raduju nad tobom, podigao je rog tvojih protivnika. Njihovo srce vapi gospodinu o zidu kćeri Sionske. Neka suzet teku kao rijeka danju i noću, ne daj si počinka, neka zjenica tvoga oka ne miruje. Ustani, vapi u noći, na početku straže izli svoje srce kao vodu pred lice gospodinovo, podigni prema njemu ruke za život svoje dječce, koja skapavaju od gladi na uglu svake ulice. Pogledaj, gospodine, i promotri kome si to učinio. Zar će žene jesti svoj plod djecu, dugu, tek pedalj? Hoće li svećenik i prorok biti poklani u gospodinovu svetištu? Mlado i staro leži na tlu po ulicama. Moje djevica i moji mladići od mača su pali. Pobio si ih u dan svoje srđbe, poklao si i nisi se smilovao. Kao za svetkovine, sa svih si strana sazvao moje užase, tako da u dan srđbe gospodinove nitko nije umaknuo ni preostao neprijatelj je istrebio one koje sam povijala i odgajala.